leti sad visoko, aviončić taj kojeg svako zna. Igra se posvuda, dira oblake dok leti veselo, hrabar i neustrašiv je dok izvodi bratolomije. Super Wings, oh-oh, djecu svu vesele kada se pojave. Super Wings, idemo, prijatelje nove po svijetu tražimo. Super Wings, Super Wings, Super Wings. Ruksak za baraka. Hej, Jimbo! Nešto nije u redu s peračom aviona? Da, znaš, volim mjehuriće, ali nije ovo malo previše mjehurića? Primio na znanje. Mjehurići zator je pošašavio jer je otpao glavni dio. Skup je tamo kako bi ga našao. Taj dio koji nedostaje nije tu, Jimbo. Sve sam pretražio. 2 put. Moramo to osušiti, Skup. To je dio koji nedostaje. Ponekad je rješenje problema ispred vlastitog nosa. Jeta zove kontrolni toranj. Paket čeka dostavu. Budite dobri, dečki. Moram ići. Bok, Sky. Kamo ću danas letjeti? Hej, Jete, danas ideš u Keniju. To je zemlja u Africi. Kenija ima velike gradove i predivne krajolike. Odnijećeš paket dječaku imenom Baraka. Divno! Hvala ti, Sky. Mnogi ljudi u Keniji govore Swahili. Hvala ti na Swahiliju je Asante. Asante za ovaj zadatak, Sky. Zauzmi poziciju, Jet. Jet, pripremi se za let. Vrijeme je za let! Kenija, evo me, stižem! Ovo je Kenija! Vidi sve te životinje! Bok, gospodine Lave! Imaš li sve, Baraka? Da, mama. O, ne! Ruksak mi se poderao. Poštar, paket za vas! Tko donosi pakete rano ujutro? Ja sam Jet. Na vrijeme, svaki put. Dobrodošao u Keniju, Jete. Ja sam Baraka, a ovo je moja mama. Drago mi je upoznati vas. Jete, nisam naručio paket. Ja sam naručila. Hajde, otvori ga, Baraka. Baš ono što trebam. Novi ruksak. Asante, mama. Moram požuriti. Ne želim zakasniti. Kamo tu žuriš, Baraka? U školu. Danas je prvi dan novog polugodišta. Zvuči mi zabavno. Mogu li s tobom? Imaš moje odobrenje za zadatak. Asante! Wow! Vidi! Zebra! Tamo vidim majmuna! Slon! Jedva čekam ispričati svojim prijateljima o mojem nevjerojatnom putu u Keniju! O, ne! To me podsjetilo. Svaki učenik treba ispričati zanimljivu priču. Što je radio na ljetnim praznicima? Pa, ljetni praznici još nisu gotovi. Ne dok ne dođemo do škole. Nikad ne znaš što se uzbudljivo može dogoditi. Pogotovo ako si u Keniji. Što je to? Beba žirafa. Čini se da treba pomoć. Evo tako, mali veliki dečko.
Mislim da žirafa kaže asante. Nema na čemu, maleni. Valjda je išao do rijeke napiti se vode. Rijeke? Koje rijeke? Rijeka je suha tijekom ljeta. Ali kad je sezona kiše, nastaće velika, brza rijeka. Počinje kiša! Sezona kiša je jako važna za zemlju i životinje. Ali moraš biti pažljiv, jer rijeka jako brzo naraste. Wow! Nisi se šalio kad si rekao da brzo ne raste. Ne brini se, maleni. Pomoći ćemo ti prijeći rijeku. Mama žirafa je isto zapela. Svima treba pomoć. Što ćemo učiniti, Jete? Vrijeme je za pomoć Super Wings tima. Super Wings tima? Nevjerojatno! Jet zove bazu. Baza, javi se. Ovdje baza. Što je bilo, Jet? U Keniji sam s barakom. Imamo čitavo krdo velikih životinja koje su zapele u rijeci. Moramo ih spasiti. Snaga tima je nešto što trebamo za spašavanje životinja. Pitanje je, kojeg tima? Da! Donijev graditeljski tim će teško krdo odvesti na sigurno bez problema. Jimbo, Jet treba pomoć u Keniji, a nemamo previše vremena. Prijem, Sky! Pripremite se za uzlijetanje! Tim uzlijeće! Nadam se da će tvoji prijatelji uskoro doći. Evo dolaze Doni i Scoop. Sad ćemo riješiti stvar. Graditeljski tim! Najbolji graditelji smo mi! Doni transformacija! Transformacija! Vrijeme je za tim. Pripremite se. Super Wings! Akcija počinje! Ne mogu vjerovati da će mi graditeljski tim pomoći. Moramo sagraditi veliki brod za sve te životinje. Doni, Scoop. Skupimo još drvenih komada. Može! Gradnja broda, akcija! Tako, gotovo! A sad spasimo jadne životinje. Drago mi je što su spašene, ali zakasnit ću u školu. Ne brini se, kapetane baraka. Stići ćeš začas do škole. Jetova brzina!
približavamo! Stani! Ne samo da ću zakasniti u školu, nego ću propustiti čitav prvi dan. Ne, ako ja mogu pomoći. Spremna sam za posao. Držite se. Hurra! Jej! Sante svima! Ali i dalje nemam uzbudljivu priču koju ću ispričati prijateljima o svojim praznicima. Jesi li siguran u to? Jedva čekamo čuti tvoje dogodovštine, Baraka. O, imate pravo! Upravo sam imao najuzbudljivije ljetne praznike ikad! Mislim da je naš posao ovdje završen. Vrijeme je za pokret! Vrijeme je za polazak! Sante društvo! Super Wings! Mi isporučujemo!